Rita je bila kći roditelja koji dugo nisu mogli imati djece. Želja za djetetom nagnala ih je na mnoge molitve, pa se može reći da je Rita bila od Boga izmoljena. Sanjala je o tome kako će postati redovnica i sva se predati Gospodinu, no to se nije ostvarilo jer su je obećali kao ženu mladiću iz mjesta. Rita se morala veoma mlada udati. Njezin muž, Paolo Mancini, bio je žestokog i neugodnog karaktera, naprasit, brutalan, pa mu je Rita postala ne samo žena, već i žrtva. Podnoseći njegovu tešku narav, nije se nikada ni riječju potuđila, makar mu je kao ropkinja bila u svemu ovisna. Ona je zlo u njemu nastojala pobijediti dobrim. Nije to išlo brzo, ali malo, pomalo, svojim je blagošću i strpljivošću uspjela. Njegovu je dušu privela k Bogu, pa su neko vrijeme zajedno sretno živjeli u Roka Poreni. Bog je blagoslovio njihov brak s dva predivna sina. Jedne večeri, kad joj se muž iz Kasije vraćao kući u Roka Porenu, napadne ga neki čovjek i ubije. Nakon 19 godina braka s 31 godinom, Rita je postala udovica. Iako je bila u velikoj boli, Rita je ostala vjerna Bogu te je molila za svoje sinove. Prikazivala je Bogu njihove ovozemaljske živote u zamjenu za to da ne počine smrtni grijeh ubojstva, jer je tada krvna osveta bila vrlo rasprostranjena u tadašnjim talijanskim zemljama. Molitva joj biva uslišana. Sinovi su joj umrli gotovo istovremeno. Nakon tog događaja, Rita se potpuno povlači u svoj svijet. Nakon što je otkrila Božju volju za sebe, sve svoje snage uložila u pomirenje zavađenih obitelji. Iako s velikim naporom, ali i velikom ljubavlju, Rita je uspjela učiniti čudo i pomiriti ih. Obitelji su potpisale dokument kojim su se obavezale na miran i skladan život. Tada se ponovno javila Ritina davna čežnja za životom u samostanu. Redovnice su je odbijale 3 puta jer je bila udavana, ali ona je čudesno ušla u samostan te su ju sestre prihvatile. Rita je bila zaređena 40 godina kao sestra Augustinka. Kako je molila Boga da joj podari milost suosjećanja s njegovom boli, za vrijeme jedne molitve trn s njegove krune probojo je čelo. 15 je godina živjela s trnovom ranom. Zadnjih nekoliko godina života bila je prikovana za krevet. Umrla je na glasu svetosti u Augustinskom samostanu 22. svibnja 1457. godine. Nakon njezine smrti dogodila su se brojna čuda. Narod ju je odmah nakon smrti počeo štovati kao sveticu. Blaženom je proglašena 1626. a svetom ju je proglasio 24. svibnja 1900. tek papa Leon XIII. nazvavši je dragocjenim biserom Umbrije. U Kasciju čast njihove svetice mističarke podignuto veliko svetište. Postala je jedna od najomiljenijih svetica u Italiji, a pobožnost prema njoj veoma se raširila i po Španjolskoj, Portugalu, Latinskoj Americi, Filipinima, Sjedinjenim Američkim Državama. Po svim tim zemljama svetici su u čast podignute brojne crkve, a njezin se blagdan posvuda svečano slavi.
Svetu Ritu nazivaju sveticom nemogućeg. Zaštitnica je bolesnika, ranjenika, žrtava bračnog nasilja i pogrda, problematičnih brakova, očajničkih podviga, zaboravljenih i izgubljenih slučajeva. Zazivaju je kod neplodnosti, osamljenosti, bolnih rana i bolnih tijela, očajnih stanja, naizgled nemogućih i nerješivih problema i slučajeva, jer usprkos mnogih nedaća i gubitaka nikada nije gubila vjeru u Boga. Tijelo joj je ostalo neraspadnuto. Spomendan joj je 22. svibnja.